Oduvijek sam želio sat sa kukavicom. Veliki, barokni, njemački proizvod sa svakojakim izrezbarenim, neprepoznatljivim oblicima i ptičicom koja skoči svakih sat vremena i izvikne egzistencijalni komentar života. Stoga sam nabavio jedan. Za mog najboljeg prijatelja, koji je ujedno moja supruga i živi naime slučajno u istoj kući sa mnom. Vidite, ova pogodba funkcionira tak da se mojoj supruzi obično i onako zapravo ne sviđa ono što joj darujem za Božić, pa na kraju ja završim s time. Pa sam zaključio da bih mogao početi darovati nešto što zapravo sam želim da dobijem natrag. Znam da je to pokvareno, ali realistično i praktično. U svakom slučaju, želio sam autentični sat s kukavicom, ali takvi koštaju pravo bogatstvo. A u ovom dućanu imaju nove, preveliku zalihu, po posebno jeftinoj cijeni, izuzetna ponuda. Zato sam kupio jedan. Na pakiranju su sitnim tiskom pisale 2 poruke, koje sam ja propustio pročitati. Jedna od njih je bila proizvedeno u Južnoj Koreji, a druga potrebno sastaviti do kraja. U pakiranju je bilo 5 plastičnih vrećica raznih dijelova i umjetna alpska kozarska kolibica na kojoj je pisalo pravo umjetno drvo. I kao šlag na torti, plastični jelen koji izgleda kao Bambijeva mama. Sastavio sam sve više dijelova, hvala, i objesio na zid. Povukao utege, gurno njihalo, odmako se. Sat je kuckao na neki utješan način. Nikad ranije mi takav poduhvat nije tako dobro pošao za rukom. Prokleta je stvarčica fakat radila. Odzvonio je puni sat. Vratašca su se otvorila. Ptičica nije izišla. Ali iz dubine njezine rupice začulo se promuklo prigušeno kuku, kuku, kuku. 3 kukua. I to je to. To je sve. Iako su kazaljke na satu pokazivale podne. Zavirio sam duboko u unutrašnjost bavarske alpske kozarske kolibe od umjetnog drveta. Ptičica je bila tamo, nije pobjegla. Nožem za led i štapićem za jelo pokušao sam iščeprkat ptičicu. Činila se labavom. Namjestio sam sat na 3 sata. Sat je kucao i zatim zaorio. Vrata su se naglo otvorila. Ptičica nije izišla. Iz tame u dnu kolibice začuo se ku, ali ne i drugo ku. Koristeć načelo, ako se ne želi pomaknuti, pomakni ga silom. Upotrebio sam gumeni bat i vješalicu za odjeću, popraćene žestokim drmusanjem. Namjestio sam vrijeme, otkucao je puni sat, vrata su se otvorila, tišina. Skoro kao u dubokom svemiru. Pomni pogled otkrio je malen leš s oprugom oko vrata, prevrnut na bok. Preminula ptičica. Nema mnogo ljudi koji su ubili kukavicu u satu. A evo, ja sam to napravio. Već sam vidio božićno jutro. Evo ga, draga, sat s kukavicom za tebe. Ptica je mrtva. I jesam. Darovao sam joj taj sat. Ispričao ovu priču. A ona se nasmijala. I neko je vrijeme zadržala i sat zajedno sa mrtvom ptičicom. Sat i njegova ptičica davno su nestali iz naše kuće.
I Božić je također već mnogo puta otad došao i prošao, ali kad u prosincu okupimo prijatelje, uvijek im ispričamo ovu priču i onda se svi nasmiju. A moja me supruga pogleda i nasmiješi mi se onim svojim osmijehom i ja joj uzvratim osmijehom. Ona me podsjeća da prava kukavica u toj pogodbi nije bila životinjica u satu. Sjećam se. A ja? Pa, još uvijek nemam vlastiti sat sa kukavicom. Ipak nešto sam sačuvao. Sačuvao sam sjećanje na božićnu poruku napisanu na kutiju u kojoj je sad bio spakiran. Pisalo je: potrebno sastaviti do kraja. Sastaviti ono najbolje što je u vama i zatim to darovati. I sastaviti se s onima koje volite kako biste iznova osjetili radost. Kuku tebi, stara ptico, i sretan ti Božić gdje god da jesi. Ćao, drugari.